Crikvenica je već odavno prepoznata kao turistička destinacija, a odnedavno se kiti i titulom grada šaha. U tu se priču više nego savršeno uklapa novo uređena šahovska plaža. Savršeno ljetno utočište za brojne crikveničke ljubitelje ove popularne vještine. To je jedan od onih projekata na koji sam posebno ponosan, obzirom da i sam igram šah. Doduše neprofesionalno, ali to je jedan projekat koji će dati obilježje našeg grada diljem svijeta. Evo vidite, i američka televizija je došla. To je plaža šahovska jedinstvena u svijetu. Evo, surfao sam po internetu, nisam našao ni jednu još. Mislim da ćemo mi jedan primjer pozitivan dat, a raduje me to što će ovdje igrati i puno mlađe djece. Znači, mi u gradu Crikvenici upravo želimo taj prosperitet mladih, ne samo i u gradu Crikvenici, nego i dalje i šire, da tako mladi se što više uključe u šah. Svečano su uveličala dva svjetski poznata šahovska velemajstora, Moris Ashley te Gary Kasparov, koji odmjerivši snage s gradonačelnikom i službeno otvorio šahovsku plažu. Hrvatska postaje sve veća sila na šahovskoj karti svijeta. Ja sam obećao prije 5 godina, kada sam dobio hrvatsku putovnicu, da ću ovu zemlju pretvoriti u središte šahovskih aktivnosti i sada, s ovim velikim turnirom u Zagrebu i puno manjih šahovskih zbivanja po cijeloj zemlji, mislim da sam učinio i više od očekivanog. Drago mi je da ovdje u Crikvenici imate tako gostoljubivog gradonačelnika koji je nekad bio šahist, pa se nekako prirodno činilo ovdje spojiti šah i morski turizam. Da je šahovska plaža dobrodošao doprinos crikveničkoj ponudi, slažu se i u Ministarstvu turizma. Čestitke gradu Crikvenici na ovoj tematskoj plaži. Ministarstvo turizma od 2013. godine potiče upravo tematiziranje plaža. Samo u 18. godini uložili smo u hrvatske plaže 12 milijuna kuna. Tako da evo, i ovo je jedan zaista vrijedan projekt, jer znamo koliko su plaže važne prilikom boravka turista u našim destinacijama. A što je plaža bolje organizirana, tim će turist biti i zadovoljniji. Šahovska događanja u Crikvenici prateća su zbivanja jednog od najjačih šahovskih turnira u povijesti, Croatia Grand Chess Tura u Zagrebu, čije je jedan od organizatora i Moris Ashley. Obožavam hrvatske fanove, prate šah, dolaze na turnire na šahovsku plažu. Divno je vidjeti toliko ljubav prema šahu ovdje u Hrvatskoj. Prvi put sam ovdje, Zagreb mi se jako svidio i sada kad sam ovdje na plaži ne mogu dočekati i isprobati more, sunce i naravno šah. Da u Crikvenici šah polako ali sigurno postaje jedan od najpopularnijih sportova, dokazuje izuzetno velik interes mladih, od kojih su neki šah došli zaigrati na crikveničku plažu. Učiteljica mi je predložila da počnem igrati šah, jer je šah igra za razmišljanje, a ja dobro razmišljam, pa sam se prijavio za šah i vidio sam da mi je dobro. I kako ti ide, jel pobjeđuješ dosta? Pa ne pobjeđujem baš puno, ali da, pobjeđujem. Sad si se učlanio i u klub, jel tako? Jel ćeš krenuti po turnirima? Pa mislim da hoću. Za rastuću popularizaciju šaha među mladima u Crikvenici zaslužna je Julijana Plenča, pedagoginja u osnovnoj školi Zvonka Cara. U zadnjih godinu i pol je među mladima jako prisutan, nema vikenda da mi ne odemo na turnir, nema tjedna da nemamo barem 4-5 treninga. Znači, u osnovnoj školi Zvonka Cara osnovana je skupina Šahovski zvon. Učenici koji žele malo više učlanili su se u Šahovski klub Crikvenica, tako da smo jedan od klubova koji ima, ja mislim, među najviše djece koji su registrirani. 30 učenika u školi trenira. A i dosta dobro vam ide, čujem. Da, negdje je bio novinski napis da imamo već 21 medalju, mislim ima toga i više ako računamo ove pojedinačne, ali ovo su sa županijskih i sa malo ozbiljnijih turnira, znači imamo županijske već prvake, imamo pehare i sa državnih, djeca se trude, roditelji su zagrizli, ja sam zagrizla i ta jedna sinergija na sve povezuje. Hrvatska iza sebe ima bogatu šahovsku tradiciju, mišljenje je Kasparov, koji je svakako vrijedno obnavljati.
Dugo godina je šah u Hrvatskoj bio na izuzetno visokoj razini. Hrvatska je imala prvi šahovski savez osnovan još 1912. godine. To je bilo prije 107 godina, a ne smijemo zaboraviti da je originalan pečat hrvatskih kraljeva imao šahovnicu. Međutim, kao što već biva, nakon teških godina, rata i ponovne izgradnje, mnoge su šahovske tradicije odbačene i mi smo tu da ih opet obnovimo. Svečano otvorenje plaže velemajstori su zapečatili simboličnim ostavljanjem otisaka dlanova kao trajne uspomene na njihov boravak u Crikvenici. A crikvenički nastavak popratnih aktivnosti spektakularnog šahovskog turnira u Zagrebu 2. je dana stigao u obliku brzopoteznog dječjeg turnira koji se održao u hotelu Omorika. To je turnir šah u školu koji radimo tradicionalno već u Crikvenici. Ovaj ima posebni značaj zato što je popratna manifestacija velikog turnira Croatia Grand Chess Tour koji se održava u Zagrebu gdje igra i svjetski prvak i top 12 igrača u svijetu. Znači, mi smo sada priključili grad Crikvenicu, sve to jer oni su bili pokrovitelji jednog velikog dječjeg turnira koji je igran u Zagrebu prije tog velikog turnira gdje je bilo oko 200 djece, ovdje ima oko 80, što je jako puno za ovaj dio Hrvatske. Partija šaha u normalnim se okolnostima igra i nekoliko sati, dok ovdje sve traje 10 minuta. Igra se 8 kola, a djeca su podijeljena u 3 kategorije. Najbolje među njima, osim medalja, čekala je jedna zbilja vrijedna nagrada. Glavna nagrada je u stvari da pobjednici su svih kategorija, znači imamo 6 kategorija, 3 dobne skupine, ali su muški i ženski, ima mogućnost neposredno nakon ovoga turnira otići na trg Petra Preradovića gdje je grad Crikvenica omogućila sugrađanima i sudionicima da se druže sa Gary Kasparovom, najvećim imenom svjetskog šaha u povijesti. Po završetku turnira najbolji su igrači došli na Preradovićev trg preuzeti svoju nagradu. Nestrpljivo su čekali dok se pripremao stol na kojem će sa legendarnim Garijem Kasparovim odigrati simultanku. Ja sam prva do 10 godina u konkurenciji, imam 7 bodova. Jesi li se nadala takvom rezultatu? Mislila sam da ću biti u prva 3. Tako da. Inače, od kud si, koliko dugo igraš šah? Ja sam iz Kraljevice, a šah igram oko 3 godine. Mislim da ćemo biti lijepo i da ćemo se svi zabaviti. Ja sam Ivana, dolazim iz Crikvenice i volim šah i zato sam došla na taj turnir i želim igrati s Kasparom. Koliko dugo već igraš šah? 2 godine. Tu u Crikvenici je šah dosta popularan, je li puno tvojih prijatelja isto? Da. Voli se puno šah. Kako ti ide inače? Jako dobro. To očekuješ? Pa, vjerovatno ću izgubiti, ali ja ću dati sve od sebe. Ja sam Josip Jakšić, dolazim iz Zadra. Došao sam ovdje, dobio sam pozivnicu od kluba jer sam bio dvostruki prvak Hvara. Jesi li uzbuđen, igrat ćeš sa Kasparom? Pa jesam, mislim, on je jedan od mojih uzora i po meni jedan od najboljih igrača ikad. Prijateljice su bile na šahu. I ono, htjela sam se upisati da vidim kako je i onda je krenulo pomalo pa mi se počeo sviđati i tako. Ti ćeš sad igrati ovdje, simultan? Da, hoću. I, jesi li uzbuđena, kako se osjećaš? Pa jako sam uzbuđena i onako malo me strah kako će to izgledat sve i baš uzbuđena sam. Među 15 mladih šahista osim pobjednika turnira našli su se i igrači odabrani od strane organizatora. Svima je njima igra protiv Kasparova motiv više u predstojećoj šahovskoj karijeri. Uvijek se osjećam dobro u Crikvenici. Mislim da je važno da smo uspjeli uspostaviti ovu tradiciju i zahvalan sam mom prijatelju Damiru prije svega na njegovu entuzijazmu. Drago mi je da se ovdje slavi šah i da ova djeca imaju priliku igrati s bivšim svjetskim prvakom. To je jedan veliki, veliki poticaj za tu djecu, za te mlade. Upravo taj projekat koji smo mi zamislili u Crikvenici, a bio bi nezamisliv da nema Garija Kasparova, jer on je na neki način sve to ovdje kod nas utemeljio, a očito je naletio i na plodno tlo. Zahvaljujući suradnji grada i fonda Gari Kasparov Adriatic, šah je među mladima popularniji nego ikada. Stvarno smo napravili jednu vrlo zdravu osnovu šaha u Crikvenici, ali ne samo Crikvenici, nego čitavog ovog područja i šire.
Vizije su da uključimo što više mladih, da se šah ne vrati, ali da dođe u škole kao jedan predmet, jer to je upravo vizija fondacije Garija Kasparova koju ja itekako podržavam. I mogu vam kazati da samo u Crikvenici kod nas je takav interes, iznenađujuće veliki interes, da mi jednostavno nemamo kapaciteta čak primiti toliko djece koliko vlada interes. A bolje od toga ne može. Simultanka u Preradovićevoj ulici potrajala je gotovo 2 sata, pri čemu su se kao najčvršći protivnici pokazali upravo Crikveničani, točnije Ivano Tomljanović, Ivano Sundač te Ema Hajdinić, koja je izdržala do samoga kraja.